iz ministrovog ureda dakle današnji dan izgledao je zadovoljavajuće kako je izgledao pak iz perspektive onih koji su bili u ordinacijama od ranog jutra pitamo o krešimira lujetića predsjednika hrvatske liječničke komore dobar vam dan dobro nam došli dobar dan hvala na pozivu današnji dan odnosno informacije s kojima raspolažete u ovom trenutku koliko je hrvatski bolnički sustav spremno ušao u novu fazu pa evo, čini se da pomalo jenjava ovaj prvi val epidemije koronavirusa i samim tim stekli su se preduvjeti da se može ponovno postupno aktivirati Hrvatski zdravstveni sustav u svom redovnom programu. 30. travnja u bolničke ustanove došla je uputa Ministarstva zdravstva, odnosno jedan prijedlog i postupak koji je izradio Hrvatski zavod za jedno zdravstvo na koji način organizirati pružanje redovnog programa tijekom vikenda u dijelu ustanova i još danas tijekom dana se ta uputa usuglašavala i zapravo spuštala na ovu razinu operativnu dakle na same liječnike ambulante i poliklinički rad koji treba početi sa radom u dijelu ustanova je danas već krenuo ono što treba reći i zapravo ponoviti da se radi o postupnom i zasad još ograničenom otvaranju redovnog programa da nije to sto posto onog što smo imali prije epidemije i upravo tako treba i nastaviti uz postupnost još su četiri stvari bitne i naši građani zapravo trebaju njih i razumjeti jer se tiče sigurnosti svih nas i pacijenata i zdravstvenih djelatnika a to su oprema, dakle da opreme treba, zaštitne opreme treba biti u dovoljnoj količini, zatim trijaže kojima svjedočimo svo ovo vrijeme, a koje sada trebaju biti jednako kvalitete i jednako striktne kao i do sada, a tu su još i testiranje i nastavak rada o timovima kako bi izbjegli i u slučaju proboja virusa određenu zdravstvenu ustanovu da dođe do ispadanja iz sposobnosti, odnosno funkcionalnosti cijelog recimo jednog odjela. Ajmo krenuti onda po redu. Vi ste na samom početku spomenuli da se sustav postupno otvara. Međutim, kaže malo prije dr. Ćorušić, već u ovom trenutku 65 dana su liste duže nego što su bile prije izbijanja epidemije. Što to znači za bolesnike, što to znači za njih njihovu šansu za ozdravljenje naravno pojedinačno treba gledati svaki naručeni pacijent je dakle ima svoju indikaciju zašto je naručen jel se radi o kontroli ili redovna evaluacija stanja ili se radi o nekakvoj hitnoj dijagnostici podsjetit ću da svo ovo vrijeme epidemije uz borbu sa covidom su liječnici, medicinske sestre, ostali zdravstveni djelatnici pružali redovnu zdravstvenu zaštitu akutno bolesnim pacijentima. Evo jedan primjer iz kliničke bolnice Sveti Duh gdje ja radim kao internist na klinici za unutarnje bolesti. Mi smo svo vrijeme epidemije imali popunjenost bolničkih kreveta između 80 i 90%. Dakle, mi ne možemo reći da se u tom segmentu akutnih bolesti, jer i srčani udari i krvarenja iz probavnog sustava, upale gušterače, sve su to bolesti koje se događaju neovisno postoje postoji li epidemija ili ne. Dakle, jedan dio zdravstvenog sustava funkcionirao je pa dobrim dijelom gotovo kao i vrijeme prije epidemije. Ono što, je, što treba sada zapravo ponovno pokrenuti, to je onaj dio elektivnog redovnog programa, dakle redovnih kontrola, redovnih dijagnostičkih procedura. Tu treba razgraničiti to da su za onkološke pacijente i za pacijente koji su bili akutno bolesni i svo ovo vrijeme činjeni i odrađivani svi hitni dijagnostički postupci. E, što očekujete da će se događati sa listama čekanja e, hoće li ta rupa postati još dublja. Imali nade da se čujemo od ključnih ljudi po hrvatskim bolnicama, da su sad spremni odjednom preći na sve kanale komunikacije. Imali nade da se one optimiziraju i da se svedu na neku razumnu mjeru? Pa evo, svi govore svo ovo vrijeme u različitim segmentima našeg društva da je svaka kriza i prilika. Pa evo, ja ću ponoviti tu rečenicu i reći da je ovo i prilika da se konačno počne u Hrvatskoj kvalitetnije upravljati list čekanja. Dakle liste čekanja nisu problem koji možete riješiti i jednom smatrati ga riješenim, nego su dio zdravstvenog sustava, ne samo hrvatskog nego bilo kojeg drugog i kojima se onda kvalitetno ili manje kvalitetno upravlja. Pod time mislim da informatizacija zdravstva se zapravo nameće, cjelovita informatizacija nameće se kao imperativ vidimo da su informatizirane i različite druge djelatnosti našeg društva imperativ koji će de facto donijeti pretpostavke da se puno kvalitetnije upravlja listama čekanja mi i danas do evo do prije koji tjedan nismo imali u cjelovito informatiziran sustav treba žurno poraditi na tome da se informatizira a onda da se može procjenjivati i indikacija da se izbjegne višestruko naručivanje u različitim ustanovama i da se jednostavno pacijenti dobijaju brže termine za pretrage koje su im nužne. Spomenuli ste pitanje zaštitne opreme. Koliko nje u ovom trenutku ima dovoljno? Na koji način se ona raspoređuje? Imali smo periodički pojedinih liječnika koji su imali hrabrost izaći u javnost i reći da nisu dovoljno obskrbljeni. Nakon toga su se mnogi od njih našli pod pritiskom sustava. Koje su vaše informacije u ovom trenutku? I sama Liječnička komora je u početku epidemije dobijala dosta informacija sa terena da opreme nema u dovoljnoj količini, da je manjkava ili nedostatna. I samim tim i kao komora i pojedinačno apelirali smo na sustav da se oprema koliko god da ima trenutno u Hrvatskoj distribuira upravo na prve linije, na prve crte tamo gdje je ona najpotrebnija. Ono što treba primijetiti da je opreme sada nešto više, ali isto tako aktivacijom redovnog programa za očekivati je da će potrošnja a to su sve opreme koje, koje su jednokratne, potrošnja biti veća tako da je na odgovornima, a tu su prvenstveno uprave zdravstvenih ustanova onda i stožeri županijski i nacionalni osigurati jednostavno adekvatne količine zaštitne opreme, polovito kako će se sustav postupno sve više aktivirati u redovnom programu, a ne zaboravimo da je zaštitna oprema preduvjet da bi se zaštitili zdravstveni djelatnici, a samim tim i svi pacijenti koji dolaze u kontakt s njima. Više od tri zdravstvenih djela Zaraženo je koronavirusom. To je gotovo odnosno to je oko 15% posto ukupno potvrđenih zaraženih u hrvatskoj što je veliki broj i zaštitna oprema nameće se kao imperativ za daljnje otvaranje sustava zaštitna oprema je u ovom trenutku jedan od prijepora s kojima se suočavaju mediji u pokušaju komunikacije sa vladom kad tražimo konkretne podatke od ministra beroša on nas prebacuje na ministra horvata ministar horvat spreman je dati samo neke opće brojke. Kolege iz faktografa suočili su se sa odgovorom u kojem im je bilo rečeno da im ne smiju napisati specifikaciju opreme koja je dostavljena jer su doslovno su to napisali u odgovoru jer bi se moglo dogoditi da netko pokuša preoteti hrvatske kontingente koji se u ovom trenutku nalaze u Kini iako je potpuno nejasno kako bi te dvije informacije mogle biti međusobno povezane. Koliko vi strahujete od netransparentnosti ili zlouporaba u ovom procesu? I kao Liječnička komora i osobno zalažem se za što veću transparentnost u svim društvenim procesima pa tako i u financijskim dogovorima i aranžmanima koje država organizira sa ostalim subjektima. Ovdje iz vašeg pitanja i komentara dodatnog iščitavam da se možda radi o pitanju nacionalne sigurnosti ili procjeni da bi se jednom takvom informacijom Hrvatska stavila u nepovoljniji položaj, ako je to tako tumačenje onda se eventualno može shvatiti. Međutim, ako to nije tako, ne vidim razlog zašto i takve transakcije ne bi bile transparentne. U svakom slučaju u ovom trenutku strahujete li bio situacije da usprkos s velikoj količini opreme koja se nabavlja, da bi se liječnicima koji su svakodnevno u riziku i za svoje zdravlje, ali i za zdravlje svih pacijenata koji će susresti nakon eventualno nekog rizičnog kontakta, moglo dogoditi da nemaju dovoljno opreme? To se nikako ne bi smjelo dogoditi. To bi bilo nešto nedopustivo, neprihvatljivo, jer samim tim ponavljam, lječnik i drugi zdravstveni djelatnik ne bi sam samo sebe izložio potencijalnoj zarazi i time ugrozi zdravstvenog stanja, nego i sve druge kontakte, primarno pacijente s kojima bi taj i sljedećih dana bio u kontaktu. Dakle, vjerujem i nadam se da takvih slučajeva neće biti, jer i kao lječiška komora, kao preduvjet za otvaranje zdravstvenog sustava i prema ministarstvu i prema ostalim nadležnim komunicirali smo da je to dovoljna količina zaštitne opreme. Dakle, bez opreme ne možemo nastaviti redovni program. Upozorili ste također na potrebu optimalnog upravljanja brojem medicinskih djelatnika koji se raspoređuju u pojedinim trenucima. Prve informacije koje su stizale iz različitih bolnica nakon što je najavljen prelazak na ovaj novi modalitet rada, govorili su o tome da se odustaje od ovih timova koji bi trebali zajamčiti da će u svakom trenutku postati u rezervi dovoljan broj medicinara, što se sada trenutno događa s tim? Pa evo vezano za i uputu koja je 30. travnja iz ministarstva, iz HZZ-a i ministarstva prosjeđena na bolnicama, tamo jasno stoji da se predlaže zadržati rad u timovima, bilo tjednim ili dvotjednim ritmom izmjene, upravo zato da bi se i eventualni proboj virusa u zdravstvene ustanove ograničavajuće sve na limitiranje i izbacivanje iz stroja zdravstvenih djelatnika, jer ponovit ću, ne izlaze samo oni koji su zaraženi, nego svi kontakti, a to mogu biti onda i velik dio djelatnika jednog odjela ili nekakve ustrojstvene jedinice. Dakle, prema informacijama koje imamo danas terena, veći dio bolnica se ipak odlučio za zadržavanje timova, barem još nekoliko tjedana dok se ne vidi kako će teći situacija i sa lokalnom situacijom vezano za epidemiju i sa nacionalnom. Vrlo bitna stvar i najveća novost čini mi se koju će vidjeti svi hrvatski hrvatski pacijenti je ta trijaža na početku sustava. Koliko je ona efikasna? Može li se ustrojiti bolje? Kako spriječiti da ona postane točka gdje se žarište zaraze može razviti? upravo ste dobro primijetili trijaža je vrlo bitna komponenta cijelog ovog dijela ne samo sad otvaranja nego i dosadašnjeg rada sa akutnim bolesnicima podsjetit ću i da sve bolnice i dalje imaju zadržan izolacijski dio svojih kapaciteta za pacijente koji su sumnjivi na koronavirus infekciju gdje se onda radi bris i čeka nalaz a istovremeno pruža neophodna i neodgodiva zdravstvena zaštita čak i na razini jedinica intenzivnog liječenja dakle ono što želim reći, trijaže trebaju ostati, ako se rade, ako će se stvarati veće gužve na trižnim punktima treba povećati broj trijaža i to smo kao komora još prije desetak dana komunicirali prema e, nadležnima e, jer trijaža koja uključuje mjerenje temperature, uzimanje amnestičkih podataka, evaluiranje respiratornih simptoma, dakle kašlja, kihanja e, ostalih simptoma i epidemioloških podataka kontakata prethodnih oboljelih u obitelji, e, nužan je preduvjet da bi se na sam samom ulazu identificirali potencijalno ili sumnjivi pacijenti na zarazu koronavirusom, izbjeglo njihovo upućivanje unutar zdravstvene ustanove i izvršilo testiranje i čekalo, čekalo i vidjeti jesu li oni zaraženi ili ne. Čini mi se vrlo važno ovdje naglasiti, e, gospodine Lujetić, e, da e, razjasnimo hoće li ljudima koje na trijažnim e, točkama bude utvrđena sumnja u zarazu COVID-19 biti uskraćena medicinska njega. Kao i do sada, ljudima kojima se... E, dakle, verificira sumnja na zarazu, njima se radi bris i čeka se nalaz brisa. Znači, svo to vrijeme, ako je akutno stanje, podsjećam, to je svo vrijeme trijaže prije već zadnjih mjeseci pol do dva funkcionira, svo to vrijeme, ako je potrebno, pruža se odma neodgodiva zdravstvena zaštita, dakle, bilo nekakva procedura, ljek, infuzija, postupak, intenzivno liječenje, a samim tim i pacijentima koji su u redovnom programu, ako se identificira, radit će se testiranje i u slučajevima gdje je ta uh, sumnja potvrđena, naravno doće do odgode nekakve hladne procedure. Međutim, ako se radi o akutnom stanju, lječenje se nastavlja, ali u onom izolacijskom dijelu bolnice ili u onoj ustanovi koja liječi COVID pozitivne pacijente. E, Gospodine Lujetiću, hvala vam na ovoj analizi prvog dana. Pratimo i mi i vi i dalje što se događa u hrvatskim bolnicama, pa ćemo opet, vjerujem, biti u prilici analizirati prolazno vrijeme borbe protiv koronavirusa. Hvala na pozivu, vidimo se.